Znači tu imamo prije svega razgovore, kažem, sa vladom i sa zagrebačkom nadbiskupljom i nadam se da idemo prema jednom tripartitnom sporazumu koji bi razriješio imovinsko-pravne odnose vezane uz samo zemljište na kojem bi trebao, na kojem je i na kojem bi trebao biti novi Maksimirski stadion. To je jedan korak ili jedan krak razgovora, drugi krak razgovora sa samom upravom i sa samim klubom. I ono što mi je drago da se desio i prvi sastanak radne skupine za izmjene statuta, da su u radnoj skupini i predstavnici navijača i to je ono što sam rekao da očekujem kako bi došlo do suradnje između grada Zagreba i Dinama na izgradnji novog stadiona, da se Dinamo mora konačno demokratizirati, da treba promijeniti ovaj nakaradni statut koji je doveo do ove talačke krize i da u tom smislu mislim da stvari idu u dobrom smjeru i drago mi da su predstavnici navijača uključeni od strane uprave Dinama u tu radnu skupinu za izmjenu statuta.